Bebe. Javljam bratu od tvrtka. Čekaj, ne možemo se reći. Stigla bile druga. Prve, prve smo. Da! Ja, djevojke. Pojedinečno, treće mjesto, Mateja Minauf, Marol Slatina. Drugo mjesto, Tajana Žido. Dorotea Santi. Prve i najbolje. Školsko sportsko društvo Marol Slatina. Školsko sportsko društvo Marol Slatina.
će predstavljati našu regiju na državnom prvenstvu koje će se održati 27. do 29. u Poreču. Evo još jedna slikica. Hvala.